Dobrodošli u 443. emisiju Školska liga. Dragi gledatelji, za ovotjednu emisiju Školska liga uputili smo se u grad Dugo Selo, gdje smo se družili s članovima stolnoteniskog športskog kluba Dugo Selo i snimili prilog o ovom uzornom sportskom kolektivu. Prioritet u radu kluba je rad s mlađim kategorijama, ali vrh piramide je seniorska momčad, koja uspješno nastupa u najvišem rangu hrvatskog tenisa u Superligi. Dugoselčani ponosno ističu svoje rezultate, koji ih stavljaju vrlo visoko na stolnotenisku kartu Hrvatske. Osim odličnog i predanog rada u selekcijama, poznati su i po organizaciji stolnoteniskih turnira, a tu posebno izdvajamo Memorial Saša Par, na kojem je nastupilo nekoliko tisuća igrača. Neki od njih su kasnije postali zapaženi stolnotenisači. Aleksandar Saša Par bio je stolnoteniski djelatnik koji je u kontinuitetu mnogo pridonio unapređenju zagrebačkog stolnoteniskog sporta. Saša je pokretač organizacija otvorenog kadetskog prvenstva Zagreba, današnji Zagiping, koji ima 60-ljetnu tradiciju i u Europi spada među najkvalitetnija stolnoteniska natjecanja najmlađih. Gospodin Saša bio je cijenjen u sportskom i javnom životu, temperamentan, pun elana i energije. U nastavku naše emisije pogledajte što smo snimili našom kamerom, a klub nam je predstavio predsjednik. Znači, stolnoteniski športski klub Dugo Selo osnovan je 1965. godine pod nazivom Jedinstvo i osnivači kluba bili su Đuro Dubenik i Zvonimir Turčinec Ogi, jedni od osnivača, s tim da je i Zvonimir Turčinec Ogi bio i prvi trener stolnog tenisa u Dugom Selu. Povijest je duga i uspješna, evo, treniraju djeca, loptice frcaju na sve strane. Očigledno da je stolni tenis popularan u Dugom Selu. Pa možemo reći da je, znači klub traje već od 1965. godine, bez prestanka radimo cijelo vrijeme. Sad imamo malo problema do duše zbog korone i svega, neke restrikcije kakve su i u ostalim sportovima, ali evo, trudimo se maksimalno okupiti što veći broj djece. Trenutno imamo oko 40-ak natjecatelja u svim dobnim kategorijama. Zanimljiva je situacija, evo, vi ste praktički jedini klub u ovom istočnom dijelu Zagreba pa i šire prema tamo Koprivnici, Križevcima. Vi ste nositelj stolnoteniskog sporta u ovom dijelu ili u županiji? Pa ne, u cijeloj županiji zagrebačkoj, zato što postoje klubovi u Velikoj Gorici, u drugom dijelu Samoboru, u Svetoj Nedjelji, ali u ovom istočnom dijelu smo mi da, jedan najbolji klub definitivno i po rezultatima, po broju natjecatelja, organiziranosti i ostalo. Seniorska momčad je u najvišem rangu, pa nam recite malo kako egzistirate u Superligi i malo se pohvalite rezultatima. Da, znači naša prva muška seniorska ekipa nastupa u prvoj Hrvatskoj, u Superligi i trenutno smo sredina tablice, na 4. ili 5. mjesto. Najbolji rezultat nam je bio play-off prije 3 sezone, znači bili smo među 4 najbolje ekipe u Republici Hrvatskoj, a posebno smo ponosni na činjenicu što su svi igrači koji nas stupaju, znači, za našu prvu seniorsku ekipu, u biti djeca Dugog Sela i stolnog tenisa Dugog Sela. Tu su braća Martinek i Luka Zlatkov. Oni su svi naši igrači, nemamo niti jednog, ajmo reći, vanjskog, nego je to naš pogon i ima tako fantastične rezultate u najjačem rangu natjecanja. Prioritet u radu kluba je rad s najmlađima, ali vrh piramide je seniorska momčad, koja uspješno igra u Superligi. Da, mi organiziramo u čast na jednog od osnivača klubova Đuru Dubenika od 1976. međunarodni turnir za najmlađe dobne kategorije, koji se od 76. održavao svake godine osim 1991. i 92. kad nije moglo zbog ratnih događanja i prošle godine nažalost zbog korone. Ali u kalendaru Hrvatskog stolnoteniskog saveza za ovu godinu je on opet na rasporedu i jedini od ovih nekih većih
natjecanja međunarodnih koji će se održati ako ne bude zbog korone opet nekakvih restrikcija. Evo, ti ljudi su obilježili povijest vašeg kluba, imate, kako ste rekli, memorijal povodom gospodina pokojnog Žure Dubenika. Pa nam recite malo nešto o njemu, on je značajno ime za vaš klub. Da, ne samo za naš klub Stolnoteniski, nego općenito za sport u Dugom Selu. On je osnivač, koliko je meni poznato, i rukometnog i šahovskog kluba Dugo Selo i znači, ajmo reći, otac sporta u Dugom Selu. Imate odlične uvjete, evo, dvorana koja vam je na raspolaganju 24 sata, vaše mjesto gdje izrastaju veliki stolnotenisači. Zaista se možete pohvaliti da imate odlične uvjete ovdje. Pa evo, hvala vam, imamo stvarno vrlo dobre uvjete za rad i ovim putem bih htio zahvaliti gradu Dugom Selu, zajednici športskih udruga grada Dugog Sela, bez kojih ne bi mogli to sve ostvariti. Kakva je suradnja sa osnovnim školama? Sa osnovnim školama, evo, zadnje dvije godine je malo slabije zbog, nažalost, korone, ali inače naša praksa je da početkom školske godine organiziramo pokazne treninge i treneri odlaze u naše dvije osnovne škole i na taj način regrutiramo nove stolnotenisače. I nadamo se da će to od sljedeće godine ponovo biti u mogućnosti, ali sad zbog korone, nažalost, smo imali mali zastoj u tome. Za ovaj pogon su potrebni stručni, kvalificirani, licencirani, da, educirani, da, treneri, da, kako, da, stojite s tim? Pa mi imamo, evo, dva trenera licencirana, educirana, koji rade sa svim dobrim kategorijama, ali ćemo u nekom sljedećem razdoblju morati razmišljati o pomlađivanju i tog kadra trenerskog, zato što jedan od trenera je već preko 60 godina i moramo razmišljati, znači, u nekom kraćem razdoblju i da pomladimo i trenerski kadar. Stolni tenis je popularan u Hrvatskoj, pa tako i u Dugom Selu. I mnogo mladih je uključeno u rad kluba koji postiže odlične rezultate na gradskim i državnim natjecanjima. Što vi možete reći za vaš sport, za stolni tenis? Zašto je on dobar za djecu? A prema mom mišljenju, zdrav je dobar za djecu zato što je vrlo motoričan, eksplozivan i u izvođenju treninga i vježbi sudjeluju apsolutno svi dijelovi tijela. Ruke, noga, glava je vrlo bitna i evo, to je to. Vi kao predsjednik kluba imate niz programa, naravno oni su sad poremećeni zbog epidemioloških mjera, zbog pandemije koronavirusa, ali u kojem smjeru klub ide u budućem periodu, recimo? Pa evo, nastojat ćemo svakako da prva muška ekipa ostane što je duže moguće u prvoj hrvatskoj super ligi, da to bude i dalje kadar koji će biti izrastati tu u Dugom Selu i što više mladih da probamo kroz sljedeće godine isto angažirati tu u klubu. Hrvatski stolnoteniski savez vas prati, neke imate i turnire u zajedničkoj organizaciji. Recite malo odnos sa savezom. Pa odnos sa Hrvatskim stolnoteniskim savezom je vrlo dobar, usko surađujemo. Prilikom organiziranja turnira možemo uvijek računati na njihovu pomoć. Lovro je osvojio puno medalja. Iako niste znali što je to forehand, backhand i rezana lopta, imamo pravog znalca da vam to objasni. Koliko ti voliš tenis? Jako puno. I reci nam, kako si ti počeo trenirati stolni tenis? Vidimo na treningu, odlično radiš, slušaš trenera, odlično sa svojim prijateljem treniraš. Pa ja sam krenuo trenirati tako što sam sa tatom dolazio na probe često, jer on trebao u klub nešto potpisivati papire, pa mi se svidjelo i onda sam se upisao. I onda se upisao i tako je krenula ljubav prema ovom lijepom sportu. Da, tako. Najviše volim vraćati loptice. Zašto? Pa zato što imam zeznute. Kako zeznute? Objasni nam to. Kakve su to zeznute loptice? Sa puno rotacije. Aha, ti znači rotiraš lopticu da ti protivnik ne može onda vratiti tu lopticu. I kažeš što uspješno radiš. Molim? I kažeš što uspješno radiš. Da. Ajde, reci nam još što voliš na treningu raditi. Što radite na treningu? Kad dođete na trening, što je prva vježba, druga, treća? Objasni nam sve na treningu. Prvo, dok dođemo, stanemo se tu, posažemo u vrstu, onda trener kaže ko krene prvi zagrijavati vježbe. Onda trčimo par krugova, pa radimo 2-2, okrete, poskoke lijevo, desno, po indijanski, visoki skip, pete visoko i iskružena koljena. I onda na kraju noga preko noge i hodaš.
A vidjeli smo da ti to radiš, odnosno da kako ti to radiš, tako i svi ostali rade te vježbe. Da, ko ide prvi, ovi koji su iza njega ga trebaju ponavljati, ali nije stalno isti. Nekad sam, na primjer, ja, nekad je Tena, nekad je Cigo, svaki put je neko drugi. Bravo, a što nakon toga? Što radite nakon toga? Pa onda radimo vježbe zagrijavanja, noge, ruke, struk i tako. I kad ste se zagrijali, onda idete na sljedeću vježbu. Koja sljedeća vježba? Zagrijavamo se forehand, backhand, spin. Tada nam trener da vježbu, dvije točke forehanda, a dalje se ne sjećam. E sad nam moraš objasniti što je forehand, što je backhand, što je spin. Ajde, objasni. Što je forehand? A backhand? Spin? Sve si nam objasnija, bravo. Jesi bio na nekom turniru, nekom natjecanju? Jesam, bio sam na puno turnira i na puno natjecanja. Sigurno si nešto i osvojio? Jesam. Pa koje je to mjesto, pohvali se? Imam i prvo, i drugo, i treće. Ma da, a di su te medalje? Kod kuće na radnom stolu ih držim, gore u peharima. U peharima, morao se staviti negdje da se vidi? Pa držim ih u peharima. Bili smo na treningu mlađih kategorija. A koji je prioritet u radu u tim selekcijama, objasnio nam je gospodin Zvonko. Imamo dvije grupe, najmlađe kadete i najmlađe kadetkinje i grupu kadeta i kadetkinja. Najmlađi kadeti i kadetkinje trenutno su rade zagrijavanje prije individualnog rada, a kadeti rade vježbe sa servisom. U kojim ligama se natječu? Recite nam nešto o tome i s kojim uspjesima? A mislite najmlađi ili kompletno svi? Po selekcijama. Po selekcijama. A najmlađi trenutno zbog ove situacije ne natječu se nigdje. Imam nekih par turnira na regiji, eventualno plasman na turnire druge grupe za najmlađe kadetkinje i čekamo prvenstvo države, ukoliko se uspijemo plasirati. Kadeti igraju u drugoj hrvatskoj ligi sa promjenjivim uspjehom, trenutno drže peto mjesto. Kadetkinje igraju u prvoj hrvatskoj ligi Zapad za žene, isto također su negdje oko petog mjesta poslije jesenskog dijela sezone. Ja vidimo, djeca su zainteresirana za vaš sport. Kako ste vi zadovoljni s njihovim angažmanom kao trener? Pa, svi rade odlično, trude se, ima ih dosta, tako da moramo držati podijeljene u tri grupe, a to iziskuje dosta napora, zato što smo svaki dan u dvorani od 17 do 22. Ali imate sreću da imate svoju dvoranu, pa tu dvoranu možete koristiti ono praktički od 0 do 24. Pa to je osnova svega. Najviše moramo zahvaliti gradu Dugom Selu koji nam je izašao u susret, pomaže nas i financijski. Imamo riješen prostor kao malo klubova u cijeloj Hrvatskoj gdje imamo dvoranu na 24 sata. Problem je samo to što nemamo trenera koji bi mogli raditi tokom cijelog dana, nego treneri su nam svi u radnom odnosu, tako da sve moramo nagurati poslije podnevni sat. Osim s muškim selekcijama, klub je prepoznatljiv i u radu sa ženskim selekcijama. Mija postiže odlične rezultate i ponosno i uspješno predstavlja svoj klub i grad Dugo Selo. Ja sam Mija Horvatiček, idem u 7. razred osnovne škole Josipa Zorića. Reci, kako si ti počela trenirati stolni tenis, što je to bilo, zašto si se zainteresirala za ovaj lijepi sport? Pa evo, moj tata je bio trener stolnog tenisa i on je mene od možda 6. godine kao očišćen stolni tenis. Ja sam mu kao govorila kao da ne želim, da mi se jednostavno ne da. I treneri su došli u našu školu kad sam bila prvi razred da vide kao da probaju da stolni tenis. I još do kraja prvog razreda ja nisam htjela i dalje ići. Jednog dana samo sam došla, tata, ja želim ići na stolni tenis i on je došao ovdje. Tako se rodila ljubav prema ovom lijepom sportu. Koliko tjedno treniraš, koliko ti oduzima vremena ovaj sport i koliko si u njemu svaki tjedan? Svaki tjedan po 5 puta na dan, na tjednu. Znači ponedjeljak do petak, 2 sata na dan. Ajde malo analiziraj sebe sad u ulozi trenera. Reci nam što ti dobro radiš i što bi trebalo još poraditi možda da bi bilo bolje. Pa evo,
ja sam vrlo kritična prema sebi, kritiziram se jako, tako da ja mislim da jako još puno trebam vježbati sve pokrete jer to jednostavno nije kako ja želim da bude. Ali mislim da mi najbolje ide za sad od stola kad se igra pasiva. Natjecanja, reci nam malo, turniri, natjecanja, kako je to prošlo i s kojim uspjesima, pohvali nas. Pa evo, mislim, obožavam ići na turnire jer se svaki put družimo svi zajedno i zezamo se. Tako da to mi je baš ono, super mi je ta atmosfera kad idemo na turnire. Bili smo ove godine drugi na državnom, u mlađe kadetkinjama. Igrali smo i kadetkinje državno. Tu nismo baš osvojili nekakva, nismo ništa osvojili, ali stvarno smo dobro igrali, svi. Evo vidimo na treningu da ste vrlo, vrlo ozbiljni, maksimalno slušate trenera što vam kaže, koncentrirani ste i to je zaista predivno i za svaku pohvalu. Da, stvarno, trudimo se za to. U našim emisijama imamo i edukativne priloge i škole pojedinih sportova, u kojima možete naučiti i saznati osnovne elemente sportova koji vam predstavljamo. A u ovoj emisiji saznajte kako i što uče početnici u stolno-teniskom športskom klubu Dugo Selo. Evo nekoliko riječi kako u našem klubu počinjemo sa početnicima. Znači prvi dan kad djeca dođu u klub, upoznajemo ih sa stolom, sa reketom za stolni tenis i sa lopticama. Na početku odmah držanje reketa hvati. Znači, reket pokada je zdravo, tu, palac, kaži prst, ok, isto. Znači, osnovne stolnoteniske vježbice za početnike, za držanje loptice, znači idemo lopticu, stavimo na reketić i lagano držimo ovo. Dobro, sad pokušamo na drugu stranu, okrenuti backhand stranu, isto lopticu gore, držimo lagano lopticu, to, super. Sad ćemo pokušati u kretanju, znači loptica na forehand stranu, lagano napravimo par koraka u jednu stranu, pa par koraka u drugu stranu, nemojte ići daleko, tako, pa malo nazad, super, odlično, bravo. Sad isto to, samo sa backhand stranom. Znači opet malo na jednu stranu, druga strana, mirno držati lopticu. Odlično, bravo. Sad ćemo pokušati lagano lupkati. Može? Znači to, držati lopticu na reketu. Samo lagano, ajde. Što duže, bravo, bravo Fran. Odlično, Luka. Dobro je, odlično, super. Ajmo preći na drugu stranu. Dalji nastavak je, krećemo sa forehandom, znači flag forehand i osnovni stav kod stola. Znači osnovni stav, lagano lijeva kod ljevaka, lagano lijeva nogica nazad, koljena naprijed, guza nazad, gornji dio tijela tu i rukica uz tijelo. Kod dešnjaka, desna noga lagano nazad, guza nazad, koljena naprijed, leđa, lakat, tu, tako, i udarac iz lakta lagano nazad sa rotacijom u struku. Ćemo pokušati, znači Luka povuci se malo na onu stranu, ti ćeš dobiti lopticu forehand, Fran ti ćeš dobiti lopticu forehand. Može, znači lagano pokušati samo odigrati, hajde, super, Fran, bravo, idemo. Rotacija struka, idemo, lagano skok, priprema za udarac, to, bravo, skokić otvaranje. Sljedeći element koji učimo je backhand. Znači sad ćemo se malo zamijeniti, dešnjak dolazi na svoju stranu, ljevak dolazi na svoju stranu. Znači noge mogu biti da su paralelne ili da je blago lijeva noga naprijed, rukica tijelo i udarac ide prema naprijed. Kod ljevaka obrnuto, ne jako zatvarati reket, otvoriti reket i udarac prema naprijed. Ćemo pokušati par loptica. Luka, krećeš ti? Može? Samo prema naprijed, dijagonala. Opa, sorry. Bravo.
Više naprijed, ne u zrak toliko. Bravo. Odlično. Bravo. Super. I na kraju, poslije toga, dolazimo do backhand pimpla. Znači, kratka loptica koja dolazi u forehand. Učimo backhand pimpla. Znači, osnovni stav za ljevaka. Rukica naprijed. Okret, rotacija i pod lopticu pimpla. Pod dešnjaka isto. Idemo nogavca naprijed. I udarac prema naprijed. Može? Ajmo probati svako par loptica. Fran, može? Idemo. Samo naprijed. Luka. Više naprijed udarac. Ispod loptice. Tako. Dobro je, dobro je. Super. O. I na kraju udarac koji učimo sa početnicima, forehand spin. Znači, forehand spin za ljevaka iz forehanda, opet ćemo zamijeniti strane. Forehand spin za dešnjaka, znači osnovni stav, pazi na ruku da ne okrećeš podlopticu previše, na ruku, znači osnovni stav, lagani iskok, otvaranje, idemo, lagani iskok, nogama i lagani iskok, otvaranje i udarac prema gore i prema naprijed. Isto sa dešnjakom, tu lagani iskok, otvaranje u struku, udarac i prema naprijed. Može? Par loptica. Luka, možeš ti prvi. Ajmo. Fran. Bravo. Luka. Samo malo više prema gore. Ajde, pogodi lopticu malo ranije. Dobro. Sorry, možemo? Bravo, dečki. To je bilo par osnovnih udaraca koje radimo sa djecom na početku, prvi, drugi, treći razred. Već smo spomenuli da je klub odličan organizator turnira za mlađe kategorije. Što se tiče organizacije turnira, u zadnjih dvije godine situacijom ove pandemije mi nemamo turnira. Znači, održavaju se samo državna prvenstva i kvalifikacije za državna. I ja se nadam, tako nam je obećano, da ćemo ove godine ipak održati memorial Đure Dubenika, koji je jedan od najjačih, znači poslije Zagipinga i Varaždina, možda najjači turnir u našoj državi. Tako da, znalo se prijaviti po 570 klinaca iz, ne znam, 5-6 zemalja, ala Francuska, Italija, Srbija, BiH, Hrvatska, Slovenija. Znači, jaki međunarodni turnir je znao biti. A tu se uključuje i Hrvatski stolnoteniski savez, suorganizaciju. Pa, u biti preko stolnoteniskog saveza Hrvatske sve ide. Znači, prijave idu preko saveza, međunarodne prijave, znači sve ide preko saveza. I oni nam u jednu ruku nekad pomognu, zavisi od situacije. Klub je nekad, odnosno seniorska momčad, je sudjelovala ili bila sudionik Srednjoevropske lige. Pa da, događalo se to, ja mislim dvije sezone čak, da smo izborili tu srednjoevropsku ligu koja je, moram priznati, u ovoj situaciji jako skupa. Znači, putovanja Slovačka, Češka, ne znam, preskupo na cijelu. Imate niz odličnih vaših članova, sportaša, stolnotenisača, pa eto prilika da ih izdvojimo koji su postigli onaj rezultat koji želite istaknuti. Pa mogu istaknuti, znači, od jednog Hrvoja Štabe koji je bio prvi reprezentativac u klubu, jer je najstariji, pa preko Mateja Murata, Ane Murat, braće Martinek, znači 5-6 reprezentativaca. Luka Martinek nam je čak igrao za reprezentaciju seniorsku, znači bio je na nekim natjecanjima i po meni je to za ovaj mali klub super rezultat. Upoznajte odličnog sportaša i uzornu mladu osobu Karla i saznajte kako je počeo trenirati stolni tenis. Pa od malena sam volio stolni tenis i tako i po doma i ono, nekako uvijek je on bio tu uz mene i onda me je tata odlučio sa 8 godina upisati na stolni tenis. Prvo sam započeo u stolnom teniskom klubu Sesvete.
Tamo sam trenirao do 2019. godine kada sam se odlučio prebaciti u bolji klub, te tu Dugo Selo izašlo u susret i od tad treniram u Dugom Selu. I kako si zadovoljan ovdje, s prijateljima, s trenerima? Pa odlično, treneri su me i prijatelji odmah prihvatili kad sam došao i onda sam uspio ostvariti svoj napredak. Također moja ekipa s kojom igram ekipno utakmice je također dobra i nadamo se dobrim uspjesima. Eto, napravio si napredak i došao si do jednog odličnog rezultata. Ajde, pohvali nam se, gdje je to bilo? Pa 2020. godine to je bio top 16 u Osijeku, dakle državni top 16. Iako su bile naporne pripreme zbog korone i uvjeta koji nas nisu te godine baš mazili, uspio sam se pripremiti i doći na taj turnir najbolje što mogu i to sam pokazao. I reci nam što na treningu radiš, što najviše voliš raditi, odnosno ono što ti misliš što bi trebalo još poraditi da bi bio bolji? Pa radimo od tehnike do samih vježbi za nogu, za noge i mislim da nekako najviše trebam poraditi na mojem servisu i tom prijemu servisa koji samo mi to fali da budem kompletan igrač. Općenito u sportu je bitan rad nogu, a posebno u stolnom tenisu gdje praktički stalno je igrač u stavu i stalno treba nekakvi pokreti brzi, eksplozivni. Pa da, tako je. To si, iako većina ljudi to odmah ne pomisli, noge su najbitnija stvar po meni u stolnom tenisu. To se treba ne samo biti brz na nogama, nego znati kako se postavljati u pravim trenucima, a to sve dođe s vremenom i nije toliko teško. Kako se dobije bolji rad nogu na treningu? Pa to se dobije i individualnim radom sa trenerom, odnosno kad vam trener baca loptice, ali bitno je samo da se koncentrira dok se rade vježbe za noge, da se bude na svakoj lopti i s vremenom to dođe. Na stolni tenis mislim da je vrlo zanimljiv sport, dinamičan i svi koji su zainteresirani mogu se slobodno javiti. U sportsku dvoranu? U sportsku dvoranu u Dugom Selu. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove vijesti iz svijeta sporta. A do tada, pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.